Slušajte podcast Duhovna misao Hrvatskog radija svaki dan. Duhovna misao. Urednica je Blaženka Jančić. U cijeloj Europi, pa tako i u Hrvatskoj, obilježava se dan stradanja i junaštva židovskog naroda, Yom HaShoah HaGvura, spomen na 6 milijuna ubijenih pripadnika židovskog naroda. To je dan sjećanja na hrabre ustanike Varšavskog geta, koji su se godine 1943. oružanom borbom suprotstavili nacistima u okupiranoj Poljskoj. Prilog Jasminke Domaš iz židovske vjerske zajednice Bet Izrael. Komemoracije će biti održane u Zagrebu, Osijeku, Rijeci, Varaždinu, Karlovcu, Čakovcu, kao i u najvećem broju europskih gradova. Stanovnike Izraela na trenutak će zaustaviti zvuk sirene i probuditi sjećanje na stradalnike holokausta i one rijetke preživjele koji su nakon osnivanja države Izrael stizali brodovima u Erec, ponekad još u odjeći logoraša. Tražili su utočište i sigurniju budućnost za sebe i svoju djecu. No i dalje se pitamo kako je bilo moguće da se zločin takvih razmjera dogodi u srcu kršćanske Europe. Kako je bilo moguće da u kratkom razdoblju od početka nacističke ideologije nestane u golemim razmjerima humanosti i pijeteta prema drugom ljudskom biću? Nažalost, mnogi su se priklonili toj ideologiji koja je gotovo u svim europskim zemljama našla svoje pomagače i pristalice. U povijesnom i ljudskom smislu, kada je riječ o pokušaju uništenja europskih Židova, malo je tu bilo nedužnih, a puno zanemarivanja moralnih zakona, što je otvorilo put ubijanju i pljačkanju Židova i židovske imovine. Filozofkinja Hannah Arendt rekla je da se bilo puno lakše prikloniti banalnosti zla nego mu se oduprijeti. I tako je u omjeru oko 90% uništena europska židovska populacija koja je svijetu dala nemjerljiv civilizacijski doprinos. Danas pojedine zemlje sklone su tumačenju takozvane pozitivne povijesti, te se mladim ljudima dovoljno ne govori o mračnom nacionalnom razdoblju u kojem su ljudi ubijani zbog svoje vjere i uvjerenja, rase, bolesti. I naša sredina nije bila toga pošteđena. Primjerice, u Zagrebu je uoči NDH živjelo oko 12.000 Židova, a danas ih ima tek oko 1.000. Toliki su bili razmjeri uništenja. Tragedija nastala kao posljedica jedne surove i sulude politike ne može se samo tako izbrisati. Shoah u Europi izrodila je čovjeka mase koji ne voli i ne poštuje život i koji misli da mu je sve dopušteno. Toliko mnogo desetljeća nakon Drugog svjetskog rata može se utvrditi da je antisemitizam dio europske povijesti, pa u mnogim zemljama i sadašnjosti. Porazno je suočiti se s govorom mržnje na društvenim mrežama. Treba se zgroziti i nad količinom nasilja u društvu. Kao da izostaje svijest o tome da prešutjeti zlo znači pristati na njega. Također, ravnodušnost širom otvara vrata zlu. I zato nije dovoljno samo držati prigodne govore ili doći na neku komemoraciju na Yom HaShoah. Osobito to vrijedi za svijet politike i moći, nego treba preuzeti odgovornost za ono što se čini ili ne čini.